Turistička zajednica grada Bihaća zabilježila je pozitivne rezultate u porastu broja turista u odnosu na prošlu godinu kada je većina njih bila iz naše zemlje. Grad na Uni je omiljena destinacija za turiste iz arapskih zemalja, Belgije, Holandije, Njemačke, Francuske i Italije, koji su u Bihaću zadržavaju u prosjeku 3 dana. Sudeći po frekvenciji turista u prostoru turističke zajednice, do sada možemo zaključiti da pored ustaljenih i onih gostiju koje smo navikli da imamo, to su gosti iz arapskih zemalja, također nam dolaze gosti iz Belgije, Holandije, Njemačke, Francuske, Italije, što je pohvalno i što možemo nekako zaključiti da Bihać već sebe mapira u tim takvim zemljama kao poželjna turistička destinacija zbog svojih prirodnih bogatstava. Oni se najčešće zadržavaju 3 do 4 dana u proseku, što opet sudeći na prošlogodišnju godinu pandemije, koja nam je nekako u fokusu imala samo domaće turiste, može se izvući zaključak da je ova godina pozitivna godina kada je u pitanju turizam u našem gradu. Nedavno se u Bihaću održalo i Balkansko prvenstvo u brdskom biciklizmu, što je opet pokazatelj da Bihać kroz svoje ne samo kulturne i umjetničke aktivnosti ili Bihaćko ljeto može i kroz sportske aktivnosti da animira ljude na dolazak. Eto, na Balkanskom prvenstvu su imali goste iz 11 zemalja, što nam opet daje lijepu naznak o tome da će neko iz ovog grada odnijeti super pozitivnu priču i vrlo vjerojatno se i vratiti. Bišćani ne pokazuju ogroman interes za ljetovanje u stranim zemljama. Kako kažu, ni jedno more ne može da se poredi sa jednim poslijepodnevom kraj rijeke Une. A ako se odluče na neko ljetovanje, najčešće putuju u sjevernu Dalmaciju, jer im je tamo najbliže. Ne idem nikud, nek sam ovdje u ono što mi se iz mjesta. Najljepša mi je Una. Prema tome, za mene, izvini, molim ti, za mene more prema Uni nula. Jer više volim planinu, više volim ladovinu nego more. A tamo moraš spavati. Ostalom godine se učinilo svoje, tako da, hajde dok sam bio mlađi, to je nekako ono, više radi boje. A sad je, moram, to je tako. Nisam još odlučio. Niste još odlučio. Ali vjerovatno, išao sam i 2 puta u Neum. E sad, da li će biti to 3. put, to ne znam. A zašto idete u Neum? Zato što mi sviđa. Jako fino, a povoljna cijena, na primjer, nije tako. Evo, došli smo ovdje na ljetovanje. A ovdje? Ja, iz Donjeg Vakufa. Eto, jel jasno? Pa, no, u Dalmaciju. U Dalmaciju, zašto u Dalmaciju? Pa zato što je sjeverni dio Dalmacije, najbliže. Tu vam je najljepše. Svagdje je lijepo, gdje je more. U jednoj od turističkih agencija u glavnom gradu Unsko-sanskog kantona zadovoljni su brojem prijavljenih osoba na brojne aranžmane, od kojih se posebno ističu odlasci u jednu od najatraktivnijih destinacija Tursku, ali i u susjednu Republiku Hrvatsku. Pa za ovu sezonu, tom postpandemijskom, ajde ćemo ga nazvati postpandemijski period, definitivno ljudi najviše putuju u Tursku, ali znači, Albanija je otvorila svoje granice, nije potreban test, nije potrebno ništa za ulazak, tako da imamo i popriličan broj klijenata koji putuju u Albaniju. A naravno ne možemo i izostaviti naš Jadran kojim smo dugo godina putovali i uvijek išli nam. Tako da idu ljudi i na Jadran, ali definitivno kada se brojevi u pitanju, najviše ljudi putuju u Tursku. Pandemija je ostavila nesagledive posljedice na mnoge grane privrede, a naročito na turizam. U periodu januar-juni ove godine turisti su u Bosni i Hercegovini ostvarili preko 328.000 posjeta, što je za 54,4% više u odnosu na prošlu godinu. U strukturi noćenja stranih turista, u prvom semestru ove godine najviše noćenja su ostvarili turisti iz Srbije, a po dužini boravka s prosječnim zadržavanjem od 8,8 noći, Finci su na prvom mjestu.